Dodjelom sertifikata izabranim kandidatima Gradska izborna komisija Gradiška završila je proces izbora za savjete mjesnih zajednica. Izbori su završeni u 55 mjesnih zajednica. Ponovljeni će biti u mjesnoj zajednici Mičije. Pred novoizabranim članovima Savjeta mjesne zajednice Stara Topola mnogo izazova i zadataka. Mnoge mogu riješiti uz pomoć gradske vlasti. Možda je prioritet sada neka zgrada u kojoj ćemo obavljati neke bitne sastanke za tu mjesnu zajednicu. Sad trenutno nemamo nikakvu prostoriju za te stvari. Rad u mjesnim zajednicama nije uvijek jednostavan, ali vjerujem uz jedan odnos sa građanima i podršku gradske uprave da se mogu postići rezultati, a naravno sve u interesu naših građana. Na izborima je izabrano ukupno 311 članova savjeta koje su predložili 14 političkih partija i grupa građana. Pošto dodijelimo uvjerenja izabranim članovima Savjeta mjesne zajednice, oni će u ovim prostorijama gradske uprave održati prvu konstitutivnu sjednicu na kojima će izabrati predsjednika mjesne zajednice i njegovog zamjenika. I od tada počinje njihov punopravan rad u novom sazivu. Na izborima najveće povjerenje građani su ukazali članovima Saveza nezavisnih socijaldemokrata koji su većinu obezbijedili u 41 mjesnoj zajednici.